primjer, hvala. I ostalo nam je još jedno predavanje za kraj. Mirko Milak, Maja Šutalo, Eron Poskarda i Hjara Štefanec predstavit će nam primjenu tehnologije u postizanju infuzije uz back vokale. Stavi na stolicu ko ćeš uzeti. Nemaju instaliran Omoguru. I sad nam neće izgledati lijepo. Da. Inače je ljepše. Inače je brutalno. Znači, Lexi definitivno radi. Mi u našem centru koristimo Lexi svakodnevno praktički i super je stvar. Drži ovo. Ja ću da neki. Dobar dan. Ja sam Mirko Milak i dolazim iz Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek, gdje se školuju slijepi i slabovidni učenici. I to je to što ću ja danas reći. Izvolite. Evo ja prvo da se predstavim. Ja sam Maja, učenica sam 3. razreda, te sam glas beka, jer sam voditeljica našeg podcasta Dub ili Događaji u beku. Ja sam Kjara, također sam učenica 3. razreda i ja sam kreativna snaga back vokala. Ja sam Eron, isto učenik 3. razreda kao i oni i moglo bi se reći da sam ja, ajmo reći, glavni tehničar gdje čuvam i pripremam svu opremu kako bi sve bilo besprijekorno. Maja, prepuštam. Evo kako je, zapravo što je to, krenut ćemo od toga što je to zapravo podcast i što nam je on omogućio. Svi znate da je podcast, forma podcasta u zadnje vrijeme jako popularna i da se može naći na raznim platformama i u njima čuti raznovrsne teme i tako smo se mi uključili te moderne trendove i započeli naš podcast Dub. On nam je zapravo omogućio da širimo svijest o našim mogućnostima i da široj javnosti prikažemo što zapravo mi to možemo i što radimo. Kako je sve počelo, evo na prezentaciji možete vidjeti sobu koja je snimljena 2021. godine. Zapravo ona je bila soba za samoizolaciju za vrijeme koronavirusa i kako je krenula nastava na daljinu, našim je učenicima jedini izvor informacija bili zvučni zapisi. Naš centar nije imao uvjete za proizvodnju tih zvučnih zapisa, te smo mi tako krenuli preuređivati ovu sobu uz pomoć Turske razvojne agencije Tiki koja nam je omogućila opremu za naš studio. I evo sada danas ovako naš studio izgleda. Evo zapravo rećemo nešto malo o našim brojkama i našim dostignućima do danas. Snimili smo 70 epizoda, što je 2300 minuta sadržaja i 13.000 pregleda. Naš centar je dosta mali, imamo samo 15 učenika, ali oni su pomogli nam pomogli u razvijanju kreativnih sadržaja našeg podcasta
Te osim podcasta snimili smo i naš prvi film Ljeto u šumi sa audio deskripcijom da ga i slijepi mogu pratiti. Kako se naš glas širi. Naša glavna platforma je YouTube gdje objavljujemo naš podcast na službenom kanalu našeg centra. To je naravno i Instagram koji je dosta pristupačan i moderan za mlade. Te neke informacije se nalaze i na stranicama web centra, a TikTok profesor ne dozvoljava još uvijek. Evo, htjela bi i spomenuti naše važnije goste koji smo imali čast ugostiti u našem podcastu, a to je turski predsjednik parlamenta Mustafa Šentop, tu je Mario Kovač, Krešo iz Potjere i glumci iz serije Kumovi. Meni je osobno dvije najdraže epizode podcasta našeg jesu one u kojima su sudjelovali slijepi slabovidni učenici iz svih dijelova Hrvatske, gdje bi oni jedanput godišnje dolazili u naš centar i mi bi im pokazali, pokazali što zapravo mi radimo i što nudimo, a onda bi nam oni ispričali svoja iskustva u redovnoj nastavi. Evo, ja više ne bi toliko sad dužila, još jedna stvar. Imamo tu letke, imamo letke u kojima se nalazi QR kod i možete ga, ako želite, skenirati i zapratiti naš centar na društvenim mrežama. I evo, prepuštam riječ mojoj kolegici Kjari. Hvala. Još jednom dobar dan svima. Ja ću pričati nešto o grafičkom tabletu. U slobodno vrijeme, poslije škole i tako, odlazim u studio te crtam na grafičkom tabletu i izrađujem neke taktilne materijale za slijepe učenike pomoću tableta. Na primjer, crtam i taktilne karte, to izgleda ovako nekako, na sve papiru. Kasnije se to printa pomoću jednog stroja koji mi nazivamo pečica, koji izdiže toplotom, izdiže samo crnu boju i tipa neke boje koje sadrže malo crne će se isto izdići, ali puno manje nego čista crna boja. Ovo su neki od programa. Imamo besplatne programe, te ove donje programe mi koristimo. Pošto smo tablet dobili iz projekta e-škole, 3 mjeseca programa nam je bilo besplatno, te je naš centar nama omogućio da možemo koristiti programe i dalje i pojavit će se uskoro na Canvi. Onda imamo mapu kvarta. Tu mi pomaže dosta umjetna inteligencija, ali još nije to dovoljno dobro, pa moramo doraditi neke stvari. I onda to kasnije isprinta Aaron na 3D printeru. Hvala Kjari šta je uvela sve u 3D print, u redu. Sad čekat ćemo malo. Uglavnom da, ja ću pričati ovdje o 3D printeru i ako stignem malo o multimediji i audio zapisima i video zapisima. Uglavnom, mi u našem centru imamo 3D printer koji smo dobili od projekta e-škole, Ender 3 S1 Pro. Naravno, taj printer je, ajmo reći, beskoristan, bez nekih dodatnih programa
koji su potrebni za modeliranje, skidanje različitih modela i postavljanje postavka istih. Mi koristimo za naš 3D printer Fusion 360 u kojem modeliramo sve, točnije izrađujemo naše modele što želimo printati. U sliceru postavljamo postavke, koliko će filamenta ići na to i dorađujemo sve što je potrebno. Veličinu smanjimo ako trebamo i to. Ako želite, imate naravno na internetu gotove već modele. To možete naći na primjer na Printables koji je besplatan, ali ima i posebnu sekciju za edukatore, točnije za nastavnike i učenike gdje se morate prijaviti preko e-škole i dati dokaz da ste u nastavi. I to jednom godišnje ponovo aktivirate. Zašto ovdje pričamo uglavnom o 3D printanju? Imamo ovdje i neke rekvizite. Ajde, pridrži mikrofon. Ove dvije stvari. Vjerojatno se sad pitate što je to. Kao prvo, ova pločica, vjerojatno se na njoj ne vidi, ali uglavnom ovdje je brajica. Tu smo sami izradili za slijepe učenike. Umjesto ovog još printamo i različite dodatke za ključeve, brojeve soba, natpise na brajici za vrata za sobe i ostala pomagala za učenike. Ovo izgleda dosta čudno i vjerojatno nije baš kako riječ opisuje, ali uglavnom ovo je kuka. Ova kuka ima, ajmo reći, svoju priču. Navodno, to nije navodno, nego moj kolega, slijepi kolega u centru, Lovro, ima problem što svaki put kad izvadi laptop iz torbe, kad negdje radi, on ne zna gdje mu je torba. I mi smo se sjetili da bi mu mogli pomoći pomoću našeg 3D printera. Ovu kuku, ne baš ovdje, zakačimo ju za stol i samo navješamo torbu na nju. Tako da on uvijek zna gdje mu stoji torba i uvijek je pored njega. Tako da ju nikad ne gubi. Ja sada ne bi previše dužio. Ako imate nekih pitanja ili nešto, slobodno se obratite našem profesoru i ja mu predajem mikrofon ako želi još nešto dodati. Hvala. Doviđenja. Da, želim dodat. Ja sam danas najponosniji učitelj na cijelom svijetu i ja sam moram učiti. Ako imate pitanja, Mikrofon. Hvala vam, jako mi je bilo lijepo, uživala sam slušati vas inspirativno i bravo profesoru, bravo učenicima. Ima li možda netko pitanja ili riječi pohvale, primamo i to. Ja nemam pitanja, ali zapravo želim izraziti zahvalnost što ste tako mladi smogli hrabrosti doći pred nas odrasle i pričati o svojim iskustvima. Hvala vam na tome i vama i vašem profesoru. bravo. Suze su pokrete, ja ću malo preuzeti, kolegice radi sebi. Čestitam vam, nije lako stati ovako pred punu dvoranu i govoriti o svojim iskustvima. Čestitam profesoru, ovo je vaš najveći ponos, ja bih rekla. Imam možda pitanje za voditeljicu Maju. Ja sam također voditeljica podcasta, ali logopestu, pa me zanima kako si se snašla u toj ulozi. Jesi li prije već imala nekakvog iskustva vođenja takvog nekog sličnog medija? Kako se možda pripremaš za epizode i kako ti se to sviđa? Pa evo, naravno kad smo tek krenuli, meni je to skroz bilo nepoznato, jer nikad se nisam vidjela u tim vodama, ali evo sa iskustvom, već nepune 2 godine, snašla sam se, profesor dosta pomaže i ostali profesori
u našem centru. Djelatnici imamo veliku podršku od njih. Evo, mi uvijek se smijemo, zabavimo se u svakoj epizodi. Evo, i meni je jako drago da smo došli na tu ideju i što smo ovdje s vama. Hvala. Hvala još jednom vama i hvala svim izlagačima danas i evo s ovime zapravo zatvaramo današnju sekciju. Hvala.